je stvarno, ja, evo, ja sam 4 godine branio sve ovo, ovo sad tužno i gledat. Šta je fino vidjet? Šta je fino vidjet? Ovo? Ovo, ja. A kako će biti fino vidjet? Ovo je trebalo sravati, pa trunjom sam mrtačke gaće kroje. Je li paljenje rješenje izlaz iz problema? Ovo su trebalo blokirati i ne dati izaći nikom. Potušta, a ne paliti. I kriminalce patamant, drug će, ne ima izbora, pa 20 godina nas dave i tuše. Ne daju nam. Moji 28 penzija Špirić ima platu. A predsjednik ministar financija 24. Samo plati. Gdje je godišnji regres? Gdje mu je topli obruk? Ima 2,5 moje penzije toplog obruka. A ja radio 40 godina, 7 mjeseci, 18 dana i 304 marke penzije. Pa to je žalosno.